Prva i osnovna greška koju svi rade u teretani kad sam ja došao, jednostavno sam radio na svim mašinama, malo po malo, malo ovo, malo ono, malo sam se zajebavao, nisam imao neki strukturirani plan, nego sam radio tak po osjećaju. Svaki trening radi iste vježbe, nemoj mijenjati. Kad radiš recimo prsa triceps, radiš uvijek iste vježbe za prsa triceps. Zašto? Zato da naučiš kako pravilno raditi vježbu i da napreduješ na njoj. Ti ne možeš to raditi ako ti stalno mijenjaš vježbe. Zato što ćeš na svakoj vježbi opet biti iz početka. Zamisli sad, rješavaš zadatke iz matematike, recimo imaš 5 zadataka. Riješiš jedan zadatak, ideš na drugi. Jel tako? To je logični slijed događaja. Riješit ćeš jedan do kraja i onda ideš na drugi. Sad zamisli da svakih 5 sekundi riješiš malo jednog, malo drugi. Dakle, ti ćeš izgubiti fokus i vjerojatno ćeš dobiti kriva rješenja na svim zadacima zato što se nisi bio fokusiran na jedan. Ako napraviš jedan zadatak do kraja, onda ideš na drugi zadatak. Tako isto i sa vježbama. Progresiraš na jednoj vježbi i kad ne možeš, kad ti je malo već teže progresirati ili ti vježba dosadi, onda ideš na drugu vježbu. Koliko dugo bi se trebao držati jedne vježbe? U pravilu, moje pravilo je da se minimalno 3 mjeseca držiš jednog plana programa, dakle jednog treninga koji radiš. Dakle, napraviš neki trening, push, pull, legs i držiš se toga minimalno 3 mjeseca.